Nakon snažne prošle godine, ova je na dioničkim tržištima započela burno. Turbulencije najviše potaknulo snažno zaoštravanje retorike Feda pod pritiskom inflacije. Dodatnu nesigurnost unijeli su i ozbiljne tenzije između Rusije i Ukrajine. Razvijena tržišta su pritom u siječnju izgubila preko 5%, dok je situacija na tržištima u razvoju bila nešto bolja, ali i dalje u negativnom teritoriju. Promatrajući sektorski, uslijed rastućih cijena nafte i plina te dizanja kamatnih stopa, najbolje su prošli energetski i financijski sektor, dok se negativan utjecaj najviše osjetio upravo na tehnološkom sektoru. Naime, brzo rastuće kompanije, karakteristične za tehnološki sektor, najviše osjećaju teret podizanja kamatnih stopa. Ipak, početak sezone rezultata poslovanja je za dobar dio tehnološkog sektora pokazao obećavajuće znakove. Kao što smo već spominjali, a i svjedočili od samog početka godine, razvoj pandemije i monetarne politike centralnih banaka biti će vodeći pokretači tržišta u 2022. godini. Kombinacija tih dviju sila trebala bi imati presudan utjecaj na kretanje kamatnih stopa, inflaciju, gospodarski rast i opskrbne lance, a upravo ti faktori predstavljaju najveće rizike i potencijalne izvore volatilnosti na tržištu. Rast kamatnih stopa kratkoročno ima negativan utjecaj na tehnološke dionice, no normalizacija rasta gospodarstva će prije ili kasnije ponovo dovesti u fokus investitora jedinstveni potencijal održivog rasta tehnoloških kompanija. Samim time, smatramo da kratkoročna previranja i rizici ne utječu na smislenost strategije dugoročnog izlaganja trendovima tehnološkog napretka i inovacija.